Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite Blic vijesti. Nakon što je objavljena lista najdoktora za ovu godinu, pitali smo vas koliko ste zadovoljni uslugom liječnika obiteljske medicine. Usprkos njihovom nedostatku i povećanom opsegu posla, komentari su više nego pozitivni. Uz to, Dom zdravlja Dubrovnik nedavno je objavio kako traži 5 liječnika, od čega su 2 obiteljske medicine, 2 pedijatra te 1 ginekolog. Super sam, hvala Bogu, vele ne idem, ali odlična mi je doktorica, mi je jako dobra, nema bolje u Ružu. Agnezija, to je jedno stvorenje, ne može bolje, vi nek ide svak u nje, eto. Ja sam dosta dobro zadovoljna, već godinama idem kod iste liječnice i jako je obožavan i drago mi je. Mislim, uslužna je i za sve što nam treba, sve nam usluge napravi. Kad vidim da se još uvijek pacijenti liječe preko prozora, sa 2 metra visine, a starica stoji dole na paleti. To je strašno. Policija je potvrdila, na Lastovu je pronađeno tijelo Damira Ilića za kojim se tragalo 10 dana. Nakon zaprimljene dojave građanina, jučer tijekom jutarnjih sati u moru na predjelu Donji Škoji na otoku Lastovo pronađeno je tijelo mrtve muške osobe. Službenici postaje Pomorske policije Dubrovnik izišli su na mjesto pronalaska i iz mora izvukli tijelo stradalog. Obavljenim očevidom je utvrđeno da je riječ o nestalom 47-godišnjem Damiru Iliću, čiji je nestanak policijskoj upravi Dubrovačko-neretvanskoj obitelj prijavila 11. prosinca. Po nalogu Županijskog suda u Dubrovniku mrtvo tijelo je prevezeno na odjel patologije Dubrovačke bolnice, gdje će se provesti obdukcija kojom će se utvrditi točan uzrok smrti. U Dubrovniku 2 užasavajuća slučaja. Podignuta je optužnica protiv dvojice okrivljenika zbog teškog kaznenog djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta, te protiv muškarca iz Crne Gore koji je optužen za spolno zloupotrebljavanje djeteta. Iz kaznenog zakona je vidljivo kako se radi o spolnoj zlouporabi djeteta mlađeg od 15 godina, koja je počinjena uz prijetnju, obmanu, prevaru ili zbog toga što je počinitelj zlouporabio svoju ovlast, odnosno žrtva je ovisna o njemu. Okrivljenog 29-godišnjaka se tereti da je počinio navedeno kazneno djelo u srpnju 2019. na području Dubrovačko-neretvanske županije na štetu hrvatske državljanke. Prvo okrivljenika se tereti da je u listopadu 2020. nakon što mu je oštećenica poslala svoju snimku s određenim sadržajem, zatražio od drugo okrivljenika da snimi tu snimku i proslijedi mu je, što je drugo okrivljenik tereti ga se i učinio, nakon čega ju je prvo okrivljenik tereti ga se proslijedio drugim osobama. Policija je pronašla i kazneno prijavila muškarca koji je ubio psa. Dovršenim kriminalističkim istraživanjem policijskih službenika Policijske postaje Dubrovnik utvrđeno je kako je 47-godišnjak krajem listopada ove godine osobnim automobilom psa pasmine engleski buldog, vlasništvo njegovog sina, odvezao do mjesta Pobrežje. Potom je psa izveo iz vozila i brdskom stazom odveo do osamljenog mjesta gdje ga je usmrtio puškom sačmaricom, nakon čega je njegovo tijelo bacio na stijene ispod staze. Zbog sumnje da je počinio kazneno djelo ubijanje ili mučenje životinja, policija je 47-godišnjaka kazneno prijavila nadležnom državnom odvjetništvu u Dubrovniku. Za tjedan dana kreće dvojno plaćanje u eurima i u kunama, koji bi se potencijalni problemi mogli stvoriti u prva 2 tjedna 2023. provjerili smo s ugostiteljima, koji će imati najveći doticaj s dvojnim plaćanjem. Prvi 14 dana računajte da će se svi htjeti riješiti kuna, što će ugostiteljima biti problem, jer oni će, ljudi će htjeti platiti kuna, a mi smo dužni vraćati eure. A najveći problem će vam biti 1.1. zato što POS aparati neće raditi bankomati, hoće će se raditi doček nove godine, ljudi trebaju platiti račune, kako će to izgledati? Mislim da je glavni problem što niko od nas nije spreman na ovu promjenu što će se dogoditi ja prvi, tako da ja sam još uvijek ostao na kunama. Mislim da nismo dovoljno svjesni toga da je to za par dana i da ćemo morati se automatski prebaciti na euro. Evo, meni kao ugostitelju je teško zamisliti da ću morati to 3,69 vraćati, ne smije se zaokruživati. Tako da mislim da je najveći problem što mi uopće nismo spremni na to, a da će problema sad tim biti, naravno da ovo će pogotovo u probnom razdoblju odmah od 1.1. pa nadalje.
U posljednje 24 sata zabilježena su 544 nova slučaja zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 2925. Među njima je 650 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 18 pacijenata, preminulo je 9 osoba. U samoizolaciji su trenutno 1982 osobe. U blagdansko vrijeme uobičajeno je putovati, a evo koliko se turista očekuje u Dubrovniku. Stigli smo sad jer mislim da je ljeti puno više ljudi i ne možete sve dobro vidjeti, a sad u prosincu je mnogo mirnije i možemo sve razgledati. Mislim da je vrlo zanimljivo. U Zagrebu ima jako puno događanja, ali ovdje je više prilagođeno lokalcima. I hrana je jako fina, tako da se dobro zabavljamo. Tek sam sad stigla. Čitala sam o ovom mjestu u srednjovjekovno doba, svidjelo mi se i jako je lijepo. Došli smo iz Kolumbije sa mojom obitelji. Bit ćemo u Dubrovniku 2 dana. Svidio nam se na fotografijama i htjeli smo vidjeti grad. To je razlog zašto smo došli ovdje za Božić. Pa za novogodišnje praznike svakako očekujemo barem povećanje od nekih 10% odnosno na prethodnu godinu, znači nešto više od 4000 gostiju. Otvoreno će biti 12 hotela koji trenutno neki od njih imaju već ispunjen cijeli kapacitet, neki se još uvijek i pune, tako da vjerujemo da će biti dobro. Postoji bogat program Dubrovačkog zimskog festivala i ostalih ugostiteljskih objekata tijekom 3-4 dana novogodišnjih praznika koji će zasigurno privući veliki broj gostiju. Turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik obilježava 75. obljetnicu svog postojanja. A evo kako je škola nekad u bivšoj državi sudjelovala na način da je uvijek bila negdje pri vrhu ili čak bila predvodnica nekih promjena, i mi sad smo predvodnici u promjenama, odnosno u stvaranju novih programa, gdje bih naročito istakao program za zanimanje kuhar na razini 4.2, odnosno četverogodišnji kuhar. To je znači program kojim će školovanje trajati 4 godine. Na taj način ćemo dati priliku našoj djeci, našim znači učenicima koji završe za zanimanje kuhar, da se sutra mogu izuzetno lako uključiti na tržište rada, ali i nastaviti svoje školovanje i ostvarivati svoje akademska zvanja, ali doći u priliku da budu danas sutra nositelji i voditelji u turizmu i ugostiteljstvu ne samo grada Dubrovnika nego i šire. Izložba Lucije Perojević pod nazivom Svjetlost otvorena je u kapeli Umjetničke galerije Dubrovnik. Rad Svjetlost sastoji se od 7 skulptura. Riječ je o Isusu Jaslicama, Svetoj Mariji, Svetom Josipu, trima kraljevima i jednom pastiru. Figure su izrađene minimalističkim govorom u bijeloj šamotnoj glini. Pojednostavljeno su prizorena lica i duge halje. Sklopljene su ruke osim kod kraljeva koji nose darove. Jedino Isus ima raširene ruke prema gore te zlatnu aureolu kao Bogorodica. U 24-karatnoj pozlati uređene su i krune kraljeva i apstrahirani pokloni. Izložba ostaje otvorena do 6. siječnja 2023. Jug je izgubio u 4. kolu Lige prvaka od mađarskog Ferencvaroša. U utakmici skupine B u Budimpešti rezultat je bio 9-7. Jugaši su u 4. kolu Lige prvaka u Budimpešti igrali bez kapetana Lorena Fatovića i Franka Lazića. Domaćin Ferencvaroš momčad je koja je Juga izbacila u 4. finalu lanske Lige prvaka. Uoči ovog susreta bili su favoriti, no oslabljeni Jug odigrao je sjajnu utakmicu. Domaćini su u 1. četvrtini imali 3-1, da bi se Jug u susret vratio u 2. četvrtini i na poluvremenu imao 5-5. 3. četvrtina pružila je po pogodak s obje strane, da bi u 3. četvrtini Mađari osigurali novu pobjedu u Ligi prvaka. 2 pogotka postigli su Kakaris i Joković, po jednog Biljaka, Kržić i Žuvela. Toni Popadić upisao je 10 obrana. Tako su Jugaši nakon 4 kola na 5. mjestu skupine B Lige prvaka. Cilj je do kraja regularnog dijela izboriti najmanje 4. mjesto koje vodi na završnicu, odnosno Final 8. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja Blic vijesti i dalje se možete informirati na našem Libero portalu kao i na našim društvenim mrežama. Više vijesti očekujte u 17.30. Do tada, lijep pozdrav!